Poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovane kolegice i kolege. Prošlog tjedna na sjednici Vlade RH predsjednik Vlade Andrej Plenković dekretom je donio odluku o uvećanju minimalne plaće za 187 kuna i 49 lipa bruto, odnosno 150 kuna neto u odnosu na 2020. godinu, što bi značilo da će zakonski nametnuta minimalna plaća 2021. godine iznositi 4.250 kuna bruto odnosno 3.400 kuna neto. Da budem sasvim jasan na samom početku, prosječna hrvatska obitelj ne može preživjeti s prosječnom hrvatskom plaćom, a ne želim ni pomisliti kako žive oni s minimalnom. Taj iznos jednostavno nije dovoljan za normalan i dostojanstven život. Povećanje prihoda i kvalitete života naših sugrađana jedan je od glavnih ciljeva Hrvatskih suverenista u ovom mandatu Sabora. Ali povećanja minimalne plaće dekretom u trenutku globalne pandemije, globalne ekonomske krize, planiranog pada BDP-a od 8% za tekuću godinu s više od 150.000 nezaposlenih i 250.000 blokiranih sugrađana dovodi se u pitanje radna mjesta u industrijama kojima bi ovakva odredba trebala pomoći. Moram priznati da je ovo jedan od hrabrijih poteza vladajućih s kojim se možemo složiti u njezinoj namjeri. Ali da bi privrednici podigli plaće mora postojati rast, a prihodi i promet većini ne rastu već drastično padaju. Ako se sjećate gospodo vladajući, upravo zato ste dijelili subvencije koje su bile namijenjene kako bi startupovi, obrtnici, mali i srednji poduzetnici mogli isplatiti plaće svojim radnicima. A sada ovakvim odlukama im dodatno opterećujete poslovanje zbog kojeg će na kraju ispaštati upravo oni kojima se želi pomoći, a to su radnici. Zdraviji i prirodniji način podizanja minimalne plaće je da ga tržište regulira, da povećanje proizlazi iz zdrave tržišne konkurentnosti i iz rasta gospodarstva i konkurentnosti na tržištu rada. Kompenzacijske mjere kao što je oslobađanje doprinosa na isplatu minimalnih plaća su za svaku pohvalu, ali tih kompenzacijskih mjera od početka 2021. godine više neće biti. Država nam treba kako bi osigurala normalno poslovanje i pravne okvire onima koji stvaraju, a ne da bi nametala nove obveze onima koji jedva i ovako preživljavaju. Ovaj i slični potezi vladajućih stavljaju dodatni teret na tradicionalne industrije koje su radno intenzivne i koje već sada rade s gubitkom ili su na samom rubu negativnog poslovanja, jer udjel troškova rada u takvim industrijama je i do 80%. Zakonski nametnutom povećanju minimalne plaće ugrožavamo poslovanje tih industrija i ugrožavamo poslovnu sigurnost upravo onima koji bi ovakve odluke prividno trebale bi im pomagati. Ako za cilj imamo povećanje minimalne plaće, trebamo razmišljati o povećanju neoporezivog iznosa plaće koje nisu ispod 4.000 kuna, kako bi poslodavci mogli pronaći dodatna sredstva kojima bi mogli financirati ovakve odluke. Jer ovakvim zakonskim nametnutim odredbama ne osiguravaju se veća primanja radnicima, a ne povećavaju se ni prihodi poslodavcima. Vjerojatnije je da će se smanjivati neoporezivi dijelovi radnicima, ne zato što poslodavci ne žele davati veće plaće radnicima, već velika većina njih nema prostora za to. Još jednom želim ponoviti da nam svima jedan od glavnih prioriteta mora biti podizanje minimalne plaće i kvalitete života u Hrvatskoj za naše sugrađane, ali to nećemo ostvariti putem nametnutih odredbi već stvaranjem zdrave poduzetničke klime gdje javni sektor ne strepi od suradnje s državom i državnim aparatima već gleda na nju kao priliku za poboljšanje svoga rada. Hvala.